Nakon brutalnog napada na mlade atletičare iz Bosne i Hercegovine u Crnoj Gori priveden peti punoljetni napadač iz Bara. Negira napad i ostaje u pritvoru. Četverica maloljetnih napadača pušteni na slobodu. Propao još jedan pokušaj dogovora za formiranje federalne vlade. Muslimani večeras obilježavaju Mubarek noć, Lejletul Kadr, najodobraniju noć u godini, vrijedniju od 1000 mjeseci. Odigrani mečevi prvog kola ATP turnira serije 250 Srpska Open u Banja Luci stigao i Novak Đoković. Dobar vam večer, dobrodošli u Newsnight, ostanite uz N1. Pripremaju se krivične prijave za osobe koje su u baru napale atletičare iz Sarajeva. Dok jedan od napadnutih mladića očekuje operaciju, drugi je sa ostatkom ekipe u baru. Danas su ih posjetili zvaničnici Crnogorskog grada i ambasador Bosne i Hercegovine u Crnoj Gori. Počinitelj koji je javno priznao krivično djelo pušten je na slobodu sa još tri maloljetnika. Na redu su pravosudni organi Crne Gore. Ja sam razgovarala s njegovim roditeljima koji kažu da je dijete jednostavno doživjelo veliku traumu, da ne može da zaspi mirno, nego se trza i stišće šake. I to dijete je trebalo, on je 9. razred osnovne škole, on je trebao ići na ekskurziju u bar i to, kaže, majka više ne dolazi u obzir. I to su traume koje će vjerovatno i moj Harun i mali Alija nositi. Harun je iznimno razočaran što se ovo desilo, zbog toga što on rado odlazi u Crnu Goru, odlazio je u nekoliko navrata s tatom na njegove nastupe i upoznao je dosta prijatelja i on se radovao da će neke od njih sresti. Njemu sad naprosto nije jasno zašto su ga napali, šta se desilo, zašto je nešto što je trebalo da bude nekakav fini odmor i sportska priprema i rekreacija završila na ovaj način. Ali, Bože moj, vjerovatno je to odraz današnje slike društva i ja sam malo čas rekla kako smo mi kao društvo generalno normalizirali najužasnije stvari, uključujući i ovakve stvari i kako naprosto nastojim negdje zažmiriti na ovo sve što se dešava pod nekim rezonom da je to neka nova normalnost koju mi živimo, a ja se s tim ne mogu pomiriti. Ja naprosto smatram da svi iz nekih svojih pozicija utjecaja trebamo da ukazujemo na to da to nije normalnost koja je u redu i da takve stvari trebamo mijenjati. Jer maloljetnička delikvencija, ukoliko se ne bude rješavala, je uvod u jednako ozbiljne izazove s kojim će se crnogorsko društvo suočiti kao što se u ovom trenutku suočava. A internetom kruži sramotan snimak napadač na BH sportiste u baru ponosan na učinjeno. Evo me ovdje čilujem. Prva je rečenica koju je izgovorio napadač koji je očito ponosan na ono što je učinio. Čekam da završe pa da idem kući. Ona dvojica su završila u Podgorici. Jednom slomljen nos, jednom napukle kosti, znači haos. Govori u videu napadač koji je očito ponosan na svoje djelo. Ja sam razgovarala čim sam vidjela taj video. Neko je taj video u stvari poslao Harunu direktno. Ja ne znam kako da to tumačim, da li da to tumačim kao neku novu prijetnju. Ja sam o tome informisala njihovog inspektora koji vodi slučaj. On tvrdi da su djeca sigurna. Ja nisam tako sigurna da su djeca sigurna s obzirom da su ova četverica napadača puštena. Praktično oni nisu u stvari ni lišavani slobode, jer kako mi je objašnjeno, crnogorski zakoni su vrlo fleksibilni po pitanju maloljetnika i maloljetničke delikvencije. I to je ono što mene iznimno brine. Mi u Bosni i Hercegovini također znamo šta je maloljetnička delikvencija, ali smo pooštrili svoja zakonska rješenja. Mi imamo i disciplinske centre, imamo i zatvore za maloljetnike, ovisno o tome o kojem je krivičnom dijelu riječi, koliko je djeci godina. Naprosto ono što ja namjeravam jeste da ovaj slučaj vodimo do kraja, odnosno da krivično gonimo one koji su odgovorni, jer smatram da se mora poslati poruka i toj djeci da ovakve stvari ne prolaze nekažnjeno i da će se ovakve stvari sankcionisati, a sankcije moraju da budu adekvatne onim što su napravili. U protivnom, evo ponavljam, ako crnogorsko društvo zbilja se ne uhvati u koštac ovim problemom, onda će oni imati problema, naša djeca će se vratiti kući, ali će mi se sutra desiti to njihovoj djeci i možda će završiti vršiti gore nego što je bilo ovo što se desilo sada. Oglasio se i predsjednik opštine Bar Dušan Raičević koji je kazao kako pokušavaju da relaksiraju situaciju koja nije karakteristična za Bar, te da su djeca sigurna. Svi zajedno pokušavamo da onako koliko god je to
moguće. Relaksiramo atmosferu koja zaista nije uobičajena za bar, s obzirom da je naš grad prepoznat kao grad tolerancije i suživota i negdje nas je sve duboko uznemirila ova incidentna situacija i juče smo više puta istakli da najoštrije osuđujemo ovaj vandalski čin i da to nije prava slika bara. Kao što ste i sami rekli, i iz sredstava informisanja smo i mi također dobili informaciju da su maloljetna lica koja su počinila ovo djelo puštena na slobodu. Jedan od petorice izvršioca koji je punoljetan je dobio tužilačko zadržavanje 72 sata, a ono što smo svi zajedno dobili kao potvrdu od strane Centra bezbjednosti bar da će takmičarima, odnosno djeci koja borave u baru, biti zagarantovana bezbjednost. Svi ćemo se zaista založiti da to tako i bude i da ono što jeste činjenica da više od 20 godina gradimo mostove saradnje sa Atletskim klubom Sarajevo i sa Sarajevom generalno neće porušiti niti uspjeti da narušite čvrste temelje ovakva jedna, da kažemo, nemila scena, odnosno incident koji se desio u baru, koji jeste izolovan slučaj, u želji i nadi da se isti neće ponoviti, već da će i takmičari Atletskog kluba Sarajevo već 1. maja biti ovdje zajedno sa nama na tradicionalnom 1. majskom mitingu koji naš Atletski klub Mornar organizuje i da ćemo se svi zajedno radovati sportskim rezultatima koje će naša djeca postizati na tom takmičenju. Predsjednik Crne Gore Jakov Milatović reagovao je na napad na maloljetne sportiste iz Sarajeva do kojeg je došlo u baru. Oštro osuđujem napad koji se desio u baru na mlade sportiste iz Bosne i Hercegovine. Očekujem od nadležnih organa da u potpunosti ispitaju slučaj i adekvatno sankcionišu napadače. Nasilje mora iskorijeniti se iz našeg društva i zbog građana Crne Gore, ali i zbog svih onih koji dolaze u našu zemlju, naglasio je Milatović. Milo Đukanović izvinio se maloljetnicima iz Bosne i Hercegovine koji su napadnuti u baru i da Crna Gora ne pamti ovakav sramotni čin nasilja prema gostima. Istakao je da nadležni državni organi moraju slučaj rasvijetliti do kraja. Uprkos brojnim osudama političke scene u Crnoj Gori, oni od kojih se očekuje zadnja pozitivna poruka prema građanima Bosne i Hercegovine su predstavnici pravosudnih organa koji trebaju da procesuiraju i sankcionišu počinitelje krivičnog djela nasilničko ponašanje u sticanju sa teškim tjelesnim povredama. Vrnite se u zadnjih 10 godina u Bosni i Hercegovini, imali ste slučajeve kada su, ne znam, u Mostaru grupa maloljetnica tukla vršnjakinje po gradu, imali ste u Zagrebu također maloljetničke bande koje su na kraju presuđene, također lex specialis zakon o sudovima za mladež tretira i izrče posebne odgojne preporuke primarnim prestupnicima koja su najčešće ovakva djeca. To hard nasilje je najčešće, kažem, uslovljeno možda čak i nekim TikTok objavama, nekim uzorima na nekoj društvenoj platformi, grupisanjem sa sebi sličnima po toj teoriji diferencijalne asocijacije, osjećaju se zaštićenijima, manifestacije ponašanja idu dotle dok im neko nestane naput. Sjetite se Sarajeva prije ne znam, 10 godina, mi smo imali najveću stopu maloljetničkog prestupništva u Evropi, danas je to grad sa, nekada je bilo 1000 i nešto krivičnih djela, danas je to grad sa 45 krivičnih djela maloljetnika godišnje. Treba možda malo porati na evidenciji i radu s djecom u okviru školskih sistema, kao što je rađeno u Bosni i Hercegovini, tada možete dobiti odgovor, možete prepoznati nekog u svojoj najranijoj fazi, ne znam ko, evo konkretno kod nas smo imali epilog šaranja kukastog krsta na smrtonici na jevrejskoj opštini. Mi bomo odmah rekli, u našem obrazovnom sistemu smo pronašli da je psiholog naše jedne škole u kojoj išao taj dječak tada prepoznao upravo to ponašanje, sklonost ka desničarskim pokretima, crne martinke, bijele pertle i druge indikatore. I, nažalost, sistem nije na vrijeme zaposlio dodatni psihologe, što je struka savjetovala, pa smo dobili izvršenje krivičnog djela. Tako i ovdje, udruživanju bande ima svoju etiologiju, ima svoj razlog. On neka zaista ide samo do toga da su to samo porodice koje zanemaruju svoju djecu, ali opet imamo po zakonu socijalnu zaštitu i mogućnost oduzimanja roditeljskog staranja. U
samo dva mjeseca ove godine u Mostaru je tri puta bačena bomba i to u školsko dvorište, advokatsku kancelariju i polikliniku. Ni za jedan od ova tri slučaja policija nema informacije o počiniteljima, što zabrinjava građane Mostara s obzirom na to da su u posljednje vrijeme sve češći napadi, prijetnje i pljačke. Iako prema statističkim podacima stanje nije zabrinjavajuće, na terenu je situacija, tvrde stručnjaci, daleko od one kakva bi trebala biti. Suvlasniku portala Hercegovina Info Mariju Ćosiću početkom ove godine u više navrata nepoznati počinitelji pričinili su veću materijalnu štetu na privatnom automobilu. Shvatio je to kao samo još jedan u nizu pokušaja pravljenja pritiska na njegovu redakciju. I to je neka, ajmo reći, poruka sa jasnim znakom što nam je činiti. Sva tri slučaja smo prijavili policiji. Do sada nismo nikakve od policije dobili odgovore. Nažalost, moram tu istaći, ja i ne očekujem da će se nešto tu riješiti, obzirom da evo, istražujemo i pratimo što se događa zadnjih godina, pogotovo kad je u pitanju rad tužiteljstva, rad suda, rad policije, istražnih organa. Sama činjenica da se napadi ponavljaju, a da izostaje odgovor istražnih organa, ne ulijeva tvrdi sigurnost i nadu da bi se isti moglo stati u kraj. Ista situacija i sa drugim primjerima, posebno sa sve češćim slučajevima bacanja bombi. Znači, simptomatično je na ovako mali grad da je to sve češće i češće, znači da se događaju znači takve ružne scene. Znači, mislim, mene to ne iznenađuje obzirom na količinu kriminalnih radnji, skupina i ono što se sve događa u Mostaru i pravi se slijep, kada se sve to vidi i misli da bi išao protiv sebe, da bi malo bilo i licemjerno. Evo, reći da je krasno, divno, kad nije, kad se doslovno osjeti kriminal u zraku. 9. marta ručna bomba pronađena je u školskom dvorištu. 13 dana poslije bomba je eksplodirala na balkonu poliklinike, a početkom ovog mjeseca pronađena je u advokatskoj kancelariji. U MUP kažu u toku je kriminalistička operativna istraga koja će donijeti rezultate. Tu se radi krim teško i teško vještačenje, prikupljaju se podaci, pregledavaju se video nadzori, znači rade se sve krim operativne radnje kako bi došli do počinitelja ovih kaznenih djela. Takvi događaji se teško mogu spriječiti, ali brza i efektivna istraga te otkrivanje počinitelja neophodan, smatraju stručnjaci. Sigurnosna situacija ozbiljno je narušena. Među glavnim uzrocima su tvrde nedostatak policijskih službenika, potrebna je specijalizacija posebnih jedinica koja bi se bavila ovakvim krivičnim djelima. Ako promatramo statističke izvještaje, dakle MUP-a, ona je zadovoljavajuća. Međutim, ako promatrate teren, onda zapravo pokazuje dakle, određena odstupanja, jer u krajnjoj instanci nema otkrivanja tih počinitelja. I to bi u konačnom mom mišljenju značilo da je ne samo sada, nego unazad nekoliko godina sigurnosna situacija dakle, u ovoj kantonu poprilično dakle, niska. Riječ je o pojedinačnim slučajevima i sigurnosno stanje i zadovoljavajuće uvjeravaju iz MUP-a, no kako se građani osjećaju? Odlično. Pa penzioner, pa kako neće? Da mi imamo policiju, ko što je ranije bila, odnosno miliciju, pa na svaki 200 metara dva milicionera, e Boga mi toga ne bi bilo. Recimo sad, ja idem iz banke, određenu svotu novaca sam podigao. Tu će me sad dvojica smlatit, skinut će mi sad, dignit će mi pare, niko mi pomoć neće. U potpunosti se osjećam dobro. Bitno je, kažu u MUP-u, da već 4 godine nema težih krivičnih djela, poput ubistava, krađe skupih motornih vozila, no prema policijskom izvještaju iz 2021. godine, koje je predstavljeno na sjednici gradskog vijeća, ne mogu se pohvaliti razrješenjem velikih kriminalnih djela, dok se izvještaj o stanju sigurnosti u prošloj godini još uvijek nije našao pred mostarskim vijećnicima. Dženana Kamenić-Puce, N1 Mostar. Još jedan dan i još jedan propali sastanak i pokušaj formiranja vlade federacije. Na poziv Refika Lende jedino se odazvao Bakir Izetbegović. Dobio sam pismo od gospođe Lidije da ona također ne želi da dolazi, da ona ne želi više da razgovara iz razloga što ona smatra da je završila svoj dio posla. Zašto im je Dodik prihvatljiva, a ja nisam? Pa zašto, evo zašto? Ne znam, razmislite vi. Jeste li vi razmišljali? Ne imam ja odgovora na to. Dakle, zašto im je jedna patriotska stranka, jedna stranka koja 5 godina poziva SDP u jedan patriotski blok, znate, jedna stranka koja je pobjednik, koja ima duplo skoro više glasova od SDP-a, zašto im je neprihvatljiva?
Preduzeće Zrak ide u stečaj, odlučio Općinski sud u Sarajevu. Direktor preduzeća najavljuje žalbu zbog, kako kaže, nezakonitog stečaja, a radnici ne odustaju od borbe za radna mjesta. Ne isključuju ni štrajk. Borit će se, kažu, sa državom, sudom, građevinskim i drugim lobijima. Pa da, ono što je interesantno, svjesni smo mi svi da je Zrak možda i davno ispunio neke uslove da ode u stečaj, ali što se to nije uradilo prije 5-10 godina, nego se baš u ovom trenutku kada se otvara prilika i šansa da firma Zrak napokon krene naprijed, jer imaju najave da se potpišu neki veći ugovor sa austrijskom firmom za koju već radimo. Također imamo, također dolazili su i predstavnici iz Bugarske, znači iz firme za koje smo mi ranije radili, da potpišu također neki više milijonski ugovor. I imamo zaista onaj šansu da krenemo naprijed, da se potpišu zaista dobri ugovori. Ali evo, baš u tom trenutku da se otvorila situacija da firma se napokon spasi i da bude sve kako treba, dođemo u ovu situaciju da bude proglašen stečaj. Zašto se to radi? Mi u posljednje vrijeme sumnjamo da je to planski, da je to namjenski urađeno, jer izgleda da je nekima cilj prije svega imovina, a s druge strane možda se neki i plaše toga da firma napokon krene i da dođe sve na video, da dođe na video da smo mi govorili sve vrijeme istinu, da ova firma perspektivu, i on se toga plaše najvjerovatnije da mi na kraju krajeva ne budemo mi oni koji su u pravu, a oni su svi bili digli ruke od nas. Muslimani u Bosni i Hercegovini, regiji svijetu, večeras obilježavaju jednu od najvažnijih noći u islamskom kalendaru, noć Lejletul Kadr, najodabranija noć u godini prema islamskom učenju, vrijednija od 1000 mjeseci. Uživo je sa nama naš reporter Azur Delić. Azure, kako vjernici dočekuju ovu noć? Nerma, u ovim trenucima traju i lahije ovdje u Begovoj džami. Dakle, počeo je program povodom odabrane noći za sve vjernike muslimane. Sam program počeo je učenjem prve sure koja je objavljena, dakle sure Ugrušak, koja u prevodu počinje riječima uči čitaj u ime gospodara tvoga. Dakle, to su prve riječi koje smo ovdje mogli čuti, a to su dakle i prve riječi Kur'ana. Nakon toga vjernicima se obratio, dakle imam, i gdje je naznačio zapravo važnost večerašnje noći, rekavši da se vjernici dakle trebaju adekvatno pripremiti za ovu noć, da dakle se moraju posvetiti zikru, intenzivnoj molitvi, i da je ovo velika prilika u životu svakoga vjernika. Nerma, ti si navela dakle taj podatak, odnosno ono što islamski učenjaci navode, da je ovo noć vrijednija od 1000 drugih noći. Tako da jedan islamski učenjak nam kaže da ukoliko vjernik musliman večeras provede ovu noć izvršavajući sve ono što islam nalaže, a to je prije svega obavljanje dakle namaza, zikra, odnosno spominjanje i veličanja Allaha, to je kao da je 83 godine i 4 mjeseca dakle proveo u tom intenzivnom ibadetu. Mi smo danas razgovarali sa brojnim vjernicima, oni ističu da je zapravo ovaj Ramazan bio jedna velika prilika za ličnu samorefleksiju, za samo propitivanje, i to je ono što islamski učenjaci s druge strane i navode kao vrijednost Ramazana i kao jednu priliku u životu svakog muslimana. Ono što se također navodi jeste da večerašnju noć muslimani će provesti tražeći oprost za svoje grijehe, kako bi nakon ove noći izašli kao mnogo bolji ljudi. Ono što smo također mogli čuti jeste da se konstantno treba podsjećati na sam smisao Ramazana, a to je empatija i solidarisanje sa drugim ljudima. To nije samo, rekao nam je jedan islamski učenjak, to nije dakle samo odricanje od hrane ili pića, nego zapravo to je solidarisanje sa onim ljudima koji nemaju. S druge strane, to je i osvještavanje da je čovjeku tako malo potrebno za život i da zapravo s druge strane i treba biti zahvalan na onim malim stvarima. Također, to je i poruka da se zbližimo s drugim ljudima, da činimo dobro i da govorimo dobro. Jedan islamski učenjak nam je naveo da recimo post ne vrijedi ukoliko se musliman samo fokusira na to da ne jede i ne pije, ukoliko ne obavlja islamske dužnosti, odnosno ukoliko ne obavlja namaz, ili ukoliko govori ružno, vriđa druge ljude, da mu tada
post dakle nije primljen. To su neke od poruka koje smo mogli čuti. Vjernici također ističu da tokom Ramazana osjećaju jedan poseban duh, naročito je to kako oni kažu ovdje u Sarajevu, stoga oni s jedne strane su zadovoljni što ovaj Ramazan koriste onako kako je propisano, odnosno u postu, a s druge strane i raduju se Bajramu koji će evo nastupiti u petak. Bio uživo naš Azur Delić. A večerašnja noć prema islamskom učenju je najposebnija. Vjernici se pripremaju za nju. 27. noć za svakog vjernika je nešto više od svih njegovih rođendana koje on ima. Jer Kur'an kaže hajrum min elfi šehr. Ona je vrijednija od 1000 mjeseci u kojoj toj noći nema. I svaki je na gubitku čovjek koji je ne provede u ibadatu. Ako je u toj noći ovaj kura, za mene je uvijek ovaj, taj dan, odnosno ta noć, ovaj, noć kad treba pojačati ibadet i druge ovaj, vjerske obaveze i tako dalje. Svu noć prisjedim i molim se Bogu da mi sve grijehove koje sam do sad zaradila da me oprosti. I to je ta noć koja se najviše prima. Čovjek koji ovu noć provede u dobrim djelima, to ćemo se računati kao da je 83 godine i 4 mjeseca radio ta dobra djela. Noć Kadr, prema onome što mi vjerujemo, nalazi se u jednoj od neparnih noći mjeseca Ramazana. Na tu temu postoji svakako više mišljenja. Jedno od najistaknutijih mišljenja da se noć Kadra nalazi baš u 27. noći Ramazana. I ona se kod nas tradicionalno obilježava ibadetom, programima u džamijama, širom zemlje i dijaspore. Obilježava se time što će vjernici i vjernice ovu noć do sehura, to jest do zore, provesti u raznim oblicima činjenja dobrih dijela, činit će ih u kući, činit će ih u džami. Ima zaista jedan ogroman dijapazon tih dobrih dijela koje se mogu raditi, a to su pomaganje drugih, davanje sadake, govorenje lijepih riječi, nazvati familiju, učiti Kur'an, čitati nešto lijepo, obavljati namaz, spominjati uzvišenog gospodara, to jest činiti zikr. I u Banjalučkoj džamiji Ferhadiji muslimani obilježavaju Lejletul Kadr. Prema islamskom vjerovanju, Lejletul Kadr je noć u kojoj je počeo objavljivanje Kur'ana poslaniku Muhamedu. Ova noć se obilježava u posljednjoj desetini mjeseca Ramazana. Muslimani vjeruju da će onaj ko provede Lejletul Kadr u ibadetu i molitvi biti nagrađen kao da je postio 1000 mjeseci. Svakako mjesec Ramazan podrazumijeva intenzivne ibadete, odnosno intenzivno prepuštanje Bogu, gdje čovjek kroz post, kroz namaze, kroz druženje sa Kur'anom dodatno profilira vlastita duhovna ozračja, gdje na taj način čisti svoju nutrinu, kao što čisti vlastiti dom pripremajući se za Bajram koji nam dolazi nakon nekoliko dana, dakle neposredno nakon 27. ramazanske noći. Tako da ta noć, odnosno noć Kadr, biva nekim vidom krune ramazanskog truda jednog vjernika, gdje čovjek, musliman, vjernik, onaj čovjek koji je Bogu pokoran, osjeća slast i užitak za sve one stvari koje je tokom mjeseca Ramazana činio i koje nakon mjeseca Ramazana nastoji činiti, trudeći se da biva dobročiniteljem i osobom koja je u usluzi i na usluzi drugim ljudima. Noć Kadr ima veliku vrijednost, ali ona sama po sebi predstavlja posticaj za čovjeka, da čovjek oplemeni vlastite ćudi, da čovjek biva boljim i da bude svjestan da stalnim preganjem, odnosno stalnim pregalaštvom ka dobrim djelima, ka bogoslužju, ka lijepom ophođenju prema porodici, prijateljima, komšijama, može da postigne
i kvalitetne rezultate. Tako da poslanik Muhammed alejsalatu vesselam upravo iz tog razloga kada je tematizirao noć Kadr nije kazao da se ona nalazi, odnosno da je ona na određeni datum, već je kazao da tražimo noć Kadr u zadnjih 10 noći Ramazana, tačnije u neparnim noćima Ramazana. Jedna od najvećih noći gdje svi kažu da je veliki sevap i ljepota i dobrota doći u džamiju i proučiti. To je jedna noć u kojoj je počela objava Kurana, a to je za muslimane very important, ja. A osim toga je važno jer muslimani u ovoj noći traže svoje očišćenje. To je nama blaga noć koja je 70 puta bolja od drugih mjeseci u kojoj te nema noć tako Božje davanje gdje se spuštaju meleci i vrši inventuru. Ko će se roditi, ko će umrijeti, sudbina da se pokaže. Ostanite uz Newsnight, slijede svjetske aktuelnosti, govorit ćemo i o zanimljivostima sa Srpska Opena, pogledat ćete i video Đokovića kako igra fudbal, sve to nakon reklama.